Denis Buntić, rođeni pobjednik. Siječanj 2020. godine. Rukometni zemljotres trese Hercegovinu. Epicentar je u Ljubuškom, gradu rukometa. Erupciju oduševljenja tih dana priredili su nam bivši rukometaši izviđača Mandić, Hrstić i Šarac, odličnim nastupima na europskom prvenstvu. Veliki je upitnik bili ovog uspjeha naših srebrnih bilo da nije bilo jednog ranijeg ljubuškog rukometaša koji im je bio inspiracija i putokaz, koji je prvi visoko poletio iz inkubatora rukometnog kluba Izviđač. Prije točno 15 godina Denis Buntić je probio led i pokazao kako se može iz jednog malog mjesta doći do vrha. Ljevoruki bombarder iz Ljubuškog nije bio samo snažan i precizan šuter, već je šmeker koji je u rukometu znao sve. U svijet sporta krenuo je u 12. godini, kad je kao i svi dječaci pošao na nogometne treninge, no već do godine pomalo uranjaju rukometne vode i u 14. godini definitivno postaje rukometaš. U prvi tim ulazi u 16. godini u službenim utakmicama Lige Herceg Bosne. Denis i Izviđač rasli su skupa. U tom razdoblju Izviđač osvaja 4 titule prvaka i kup Bosne i Hercegovine. Nakon odličnih igara u Izviđaču, vrijeme je bilo za nove izazove. Najprije jedna sezona u Medveščaku, zatim 2 sezone u Kopru, 3 u Ademar Leonu, 5 sezona u Kilcu i sezonu i pol u PIK Segedu. Za pobrojati sve Denisove klubske uspjehe i titule trebalo bi puno vremena i prostora, ali evo onih najznačajnijih. Osim 4 titule prvaka i Kupa Bosne i Hercegovine, te polufinala Europskog kupa pobjednika kupova s Izviđačem, osvaja Kup Slovenije s Koprom, Kup Španjolske s Ademarom, 5 titula prvaka i 5 titula pobjednika Kupa Poljske, te jedno prvo i 2 treća mjesta u Europskoj ligi prvaka s Kilcom. Tu je i titula prvaka Mađarske s PIK Segedom. Paralelno s klubskim uspjesima, Denis je ostvario zapažene rezultate nastupajući za reprezentaciju Hrvatske, u kojoj debitira 2003. Izbornik Červar na prvo veliko natjecanje vodi ga 2005. i to na svjetsko prvenstvo u Tunisu. Denis se u Ljubuški, koji ga je veličanstveno dočekao, vraća sa srebrom oko vrata. S hrvatskom reprezentacijom nastupao je na mediteranskim, europskim, svjetskim i olimpijskim natjecanjima. Evo kronologije reprezentativnih uspjeha. Mediteranske igre 2005. u Španjolskoj srebro. Europska prvenstva 2006. u Švicarskoj 4. mjesto. 2010. u Austriji srebro. 2012. u Srbiji bronca. 2014. u Danskoj 4. mjesto. 2018. u Hrvatskoj 5. mjesto. Svjetska prvenstva 2005. u Tunisu srebro, 2007. u Njemačkoj 5. mjesto, 2009. u Hrvatskoj srebro, 2011. u Švedskoj 5. mjesto, olimpijske igre u Londonu 2012. godine bronca. Kao i svakog sportskog veterana, vremenom su ga sustigle ozljede i zdravstveni problemi. Odluka mu je teško pala, no morao je prestati s profesionalnim igranjem. I to nakon što je odigrao svoje posljednje reprezentativne minute na Euro u Hrvatskoj. Velika sportska karijera time je bila okončana. Denis se okreće novom načinu života bez dodira s profesionalnim sportom. Međutim, nakon nekog vremena uviđa da bez sporta ne može. Rukometu se vraća kroz angažman u matičnom klubu na funkciji sportskog direktora. Sigurno je da će svojim angažmanom kao legenda kluba, velikog i bogatog iskustva, unaprijediti rad kluba i dati još veći motiv mladima. Na kraju kažemo da je Denis zadužio Ljubuški, da je dao veliki doprinos promociji Ljubuškog i Ljubuškog sporta. Postao je i ostao svjetionik i putokaz svim mladim rukometašima željnim uspjeha. Uvjereni smo da se Denisov uspješni put nastavlja, sada samo u drugom obliku. Carlson, Jakobson i opet Buntić. Buntić to krade, ići će još u kontru. Buntić je prk! Prk za 20-17, bravo Bunta! Fantastična reakcija i obrambeno i napadački pogled, je to još jedan put pripremao se valjda od pola igrališta da napravi taj prk i svejedno to nije uspio pročitati Sjestrand. Hvala ti, Denis.